Dobar dan, poštovani gledatelji Arena Sport televizije, dobrodošli u šestu emisiju Hrvatska košarka. Pauza je u Hrvatskom prvenstvu u HT Premier Ligi, isto tako i u prvenstvu košarkašica, pa smo pauzu iskoristili za jednu svježu temu. Tri dana traje okupljanje hrvatskih kadeta, najboljih mladih hrvatskih košarkaša, godište 2002-2003 u Vodicama. Ovdje se okupljaju kako bi što više naučili i da ne budemo patetični jednog dana postali dio hrvatske košarkaške reprezentacije. Sugovornici u našoj emisiji vjerujem da će vam biti vrlo atraktivni. Svakako vi pogledajte do kraja u sljedećih 20-25 minuta. A krenut ćemo sa Stojkom Vrankovićem, predsjednikom Hrvatskog košarkaškog saveza u sljedećim trenucima. Stojko Vranković. Kadeti su u svakom slučaju temelj reprezentacije i mi očekujemo kroz ova okupljanja da vidimo prvo šta imamo i da na neki način upoznamo tu dicu, da upoznamo i trenere i ne samo trenere, oni će tu biti upoznati i sa sucima, znači sucima će imati jedan dio predavanja, fizioterapeuti, tako da na neki način pripremimo za ono što ih čeka u budućnosti. Par riječi o toj ligi, hoće li ona biti skupa? U svakom slučaju će biti strahovito važno za te mladiće jer će se češće sastajati jedni protiv drugih. Pa liga počinje 15. siječnja i to je biti jedan projekt novi. Na kraju godine ćemo svakako vidjeti da li je to održivo, da li se to isplati, jer to i financijski moraju klubovi izdržati, tu će savez pomoći koliko god može. Ali u svakom slučaju mislim da će biti dobro s obzirom da će oni ipak igrati više utakmica jedni protiv drugih. Stojko, povukli ste jako puno akcija. Dolaze i vjetrovi sa raznih strana, bočni udari, kako se to kaže, jer živimo u jednoj zemlji koja je nestabilna na svaki način. Rekli ste i sami da ne želite komentirati odmah 5-6 dana nakon nečega, ali prošlo je određeno vremensko razdoblje nakon dva poraza hrvatske reprezentacije. Kako sada gledate na tu cijelu priču? Pa činjenica da, mislim, u ovoj situaciji mogu reći da ja kao predsjednik saveza, koji sam i najodgovornija osoba, da ne stojimo dobro, ali imamo još sad krajem veljače imamo dvije utakmice protiv Rumunjske pa protiv Nizozemske doma. To moramo dobiti ako se mislimo klasirati na svjetsko prvenstvo i učinit ćemo sve da se te dvije utakmice dobiju. Problema imamo, ali s njima se moramo nositi i oni nam nikako ne smiju biti opravdanje, ali protiv nekih stvari jednostavno ne možeš. Mislim da je tu osnovni problem taj sukob FIBE i Eurolige. Mi smo čak kao savez išli s jednim dopisom spram NBA lige da barem pušte naše igrače koji trenutno nemaju minutažu ili su u D lizi, ali dobili smo nažalost negativan odgovor, tako da stvarno pokušavamo sve. A ovo što se tiče komentara, mislim, ja mogu prihvatiti svaku kritiku i svaka kritika može biti dobra ako drži vodu. Međutim, kad ljudi pričaju o nečemu što ne znaju, odnosno što nemaju uvida, onda je to po meni i gubiti vrijeme na takve komentare ne želim. Recite mi jednu stvar koja je zapravo zaista u domeni stručnoga ili možda gledanja prema budućnosti. Možemo li možda ovu akciju koja je toliko važna izgurati sa ponekim imenom koje je već prošlost? Mislim na neke igrače kao što su Ukić, Tomac, Žorić. Ili je zaista jednostavno podvučena crta i gotovo je sa tim igračem? Pa vidite, što se tiče mene, naš stručni savjet je tijelo koje odabire i ja opet ponavljam, ja sa svojim predlogom mogu ući, ali nikako ne želim voditi savez na način da je moja zadnja. Što se tiče svih igrača koji su bili pozvani, neki su s razlogom odustali, tipa Simon, koji nije mogao dobiti dozvolu, neki su igrači zahvalili, a neki nisu željeli doći, tako da javnost je sad upoznata s tim i jednostavno mi, ponavljam opet, nismo Italija, nismo Francuska, nismo Španjolska, da imamo toliki fond igrača, jednostavno ovo što imamo, s tim moramo ići.
I vratimo se za sami kraj na ove klince u Vodicama i na percepciju i projekciju hrvatske košarkaške reprezentacije u budućnosti. Može li ona biti nešto modernija u smislu trke, motoričnosti, energije, eksplozije? Talent je uvijek bio tu i bit će, ali čini mi se da u ovom segmentu malo zaostajemo za najboljim reprezentacijama svijeta. Pa je, to je jedan segment koji nama fali i na kojem mi moramo jako puno raditi. Znači, Dino Rađa, koji je predsjednik stručnog savjeta, ja smo ovo lito bili u Sloveniji, pogledali jednu utakmicu baš kadeta protiv Izraela i vidjeli smo nešto što nam se nije svidilo, a to je upravo ta agresivnost i puno trke koji je danas postao trend u košarci. Jednostavno mi moramo to slijediti, moramo njih učiti, navikavati da je to u biti smjer igre koji će se igrati. Bura puše kao luda u Dalmaciji, ali to je čar ovoga podneblja. Vodice su bez obzira na sve jedna idealna i već poznata destinacija za razne projekte hrvatske košarkaške reprezentacije. Idealni sugovornik na samome početku je Mladen Erjavec, jedan od instruktora Hrvatskog košarkaškog saveza, čovjek čiji je ovo i zapravo plan, ideja još od prije godine dana i Svetoga Martina. Ajmo na početku čuti Mladena Erjavca. Mi smo krenuli sa regionalnim treninzima. U svakoj regiji održimo trening sa 20 do 23, 4 momka. Najbolji iz te regije idu prema naprijed. Tako su ovdje došli njih 48 i od njih 48 najboljih 18 ide na pripreme i za nove godine. Na neki način vi ih imate na pladnju i u klubovima, ali ovo je ipak nešto posebno, ovdje je sukus, koncentrat. Da, mi bi htjeli njima pokazati kroz cijelu godinu šta se očekuje od hrvatskog reprezentativca, dati mu određeni status u smislu rada i da kad dođe u reprezentaciju da zna kako treba igrati, kako se treba ponašati. To nam je glavni cilj u svemu ovome. Je li stereotip da su nove generacije drukčije, da ih je teže natjerati na kvalitetan rad ili tu ima neke male istine? Pa sigurno da svaka nova generacija nosi svoje, ali mislim da mi kao treneri moramo uvijek tražiti od njih najviše. Mislim da je najveći problem što smo mi prestali tražiti najviše što je moguće, da idemo što manje, ali zato mi hoćemo kroz cijelu godinu pokazati šta ih čeka na ljeto i kakvi trebamo biti na Europskom prvenstvu. Savez je vrlo zainteresiran, došli su zapravo čelni ljudi, jako im je stalo da iz ovoga nešto nikne, da dođu novi pravi veliki igrači. Pa je, mislim da je naš cijeli projekt ovaj koji je, se bazira na razvoju. Nije nam cilj rezultat na Europskim prvenstvima, nek nam je cilj da stvorimo A reprezentativca. I sada oni imaju 4 godine, ovi momci, da se pokažu, da slušaju i da rade. Jer mi se nadamo da će barem ispas 2 do 3 reprezentativca i svake generacije, ako to napravimo, napravili smo posao. 48 dječaka, ajmo ih tako zvati, možemo li nekoga izdvojiti ili nije vrijeme za izdvajati? Pa ja mislim da nije vrijeme, mislim da mi kao narod previše etiketiramo naše klince da ako je nešto dobro naprave, odmah ih dižemo u nebesa, ako nešto loše, onda mislim da im treba dati prostora, dati im vremena i da oni se sami snađu svemu ovom. U radu, u čemu inzistirate? Da li inzistirate na nečemu što dramatično nedostaje hrvatskoj košarci, kao što je motoričnost, eksplozija, energija? Pa prvo što tražimo, to je trčanje. Drugo što tražimo, agresivnu obranu. I treće što tražimo, da suradnju između igrača. Znači da svi budu kao ekipa, da jedan respektira drugoga, da igramo 5-5, a ne 1-5. To su neke osnovne stvari. Playmaker, razgovarao sam sa Trinkjerijem i on mi je baš rekao u nevezanom razgovoru da treba okupiti 30-40 playmakera i dati im da igraju, da gledaju najbolje i da se nađu na jednom ovakvom mjestu. Što će izaći s jednog ovakvog mjesta? Playmakeri kao radna točka ovog dijela razgovora? Pa je, oni su, mi imamo, klinaca ima, međutim treba raditi, treba te playmakere učiti, treba ih pripremati za nešto što ih čeka dalje i to je naš cilj. Svaka naša vježba je pripremljena za tako nešto. Savez je posebno zadovoljan i sretan činjenicom da počinje kadetska liga. O čemu se točno radi? Pa od ove godine prvi put će biti kadetska liga sa 10 ekipa gdje će oni igrati međusobno. Na taj način smo dobili da recimo Zadar i Cibona se sastanu ne jednom, kao što se svake godine stajali, nego će se sastati 4 puta. Određeni klubovi koji imaju veliku tradiciju kreću od malih, od kadeta i onda to je nešto što je budućnost i što po meni smo kasnili, ali evo, na svu sreću od ove godine to kreće. Nije direktno pitanje za vas, ali koliko je to skup projekt na kraju krajeva? Pa Savez je pomogao klubovima u svezi toga. To je dosta skupo, međutim svaki klub dobiva novce od grada za omlinski pogon i onda
mislim da je vrijeme da počnemo lagati u mlade, a da smanjujemo troškove za senior. Borba sa centrima moći koji lako odvode naše mlade igrače u Bayern, dakle ne u klubove top klase, kako se s time boriti? Pa jednostavno rado. Mi moramo stvoriti kult rada u Hrvatskoj, da mladi igrači prepoznaju da mogu negdje doći raditi, da će napredovati. Ali danas su sve granice otvorene, tako da jednostavno sve je otvoreno, svi znaju sve. Na prošlom europskom prvenstvu je bilo 25 skauta, svi svakog prate, tako. Jednostavno, ljudi, svaka osoba ima svoju priču, neki imaju lošu socijalnu situaciju pa idu van, neki, tako da svakog treba respektirati, ali prije svega moramo postaviti jedan sistem rada u Hrvatskoj, da mladi igrači vide da se tu dobro radi i da im tu bude motiv da ostane. Ovo su momci od 15 do 16 godina, kako ovdje dišu kada igraju protiv najboljih? Imaju li fizičku moć, imaju li koncentraciju, kako se čine? Pa dobro, mislim da je svima dobro što su ovdje, sigurno da ima razlike u kvaliteti između igrača ovdje, ali cilj je da ovi igrači koji nisu najkvalitetniji da vide ove najbolje, da znaju šta ih čeka i kakvi trebaju biti. Ako to uspijemo, ako napravimo klubske igrače, to će biti veliki plus za Hrvatsku ligu. Znači, za kraj želimo odavde 2 do 3 igrača, to bi već bilo veliko blago za reprezentaciju? Da, barem. Željni novih, mladih, svježih lica, doputovali smo ovdje u Vodice porazgovarati s nekima od njih. Logično, njihove su kočnice dosta jasne i vidljive, ali vjerujem da će im ovi intervju jednog dana biti simpatični, kao i svima vama, poštovani gledatelji, to su na neki način prvi intervjui, nadamo se, budućih velikih košarkaških zvijezda. Jedan od njih je Roko Prkačin, na sebi nosi na neki način teret velikog prezimena svoga slavnoga oca, kapetana hrvatske reprezentacije, ali čini mi se da se s tim sasvim dobro i kvalitetno nosi. Roko Prkačin. Gledao sam ga dosta puta, ali ne sjećam se, bio sam dijete još i samo se ne sjećam kako je on igrao i na koji način. Ali gledao sam neke video snimke, doduše stare po 10 godina. Razgovarate li o košarci? Često, jako često. Skoro svaki dan raspravljamo nakon svakog treninga, greške, gledamo i trudim se to što više ispraviti. Koja je vaša pozicija? Krilni centar najviše, da. Znači, možemo dodirnuti neke točke sa ocem na kraju krajeva. Vidjet ćemo zapravo kolika će biti visina. Pa da. A sličan sam tati, znate. Pokupio sam mnoge gene, mnoge pokrete i baziramo se na sličnoj igri. Dobro, to bi bilo sjajno. On je bio dugogodišnji kapetan hrvatske košarkaške reprezentacije. Vi ste u Ciboni, jedan ste od najboljih igrača. Iz Cibone, nažalost, momci bježe. Nekako se svi tješe da vi nećete, zato što imate dobru informaciju da to nije baš lako izvana istrpiti. Jedan vaš vršnjak je sada nedavno otišao. Tako je. Prijatelj Rudan je otišao u Bayern, ali njemu se sviđa gore. Jer fino, otišao je s obitelji, nije otišao sam i sretan je gore. Nalazimo se u Vodicama, ovdje su najtalentiraniji mladi hrvatski košarkaši. Kako doživljavate ovo okupljanje? Pa meni se sviđa ovo okupljanje, pogotovo to što imamo priliku se natjecati međusobno, da vidimo ko je najbolji i želim sreću svim momcima. Znači, najbolji i na treningu, to je definicija pravog vrsnog sportaša u budućnosti. Da. Na kraju krajeva, osim oca koji je ta osnovna okosnica za košarku, što vas privlači? Da vas privlači neki europski tip igrača ili kao svi mladi dečki, kao klinci gledate prema NBA-u? Pa ja bi sretniji bio da ostanem u Europi, jer više, draža mi je ta košarka i stvarno me to više privlači nego NBA. Odmah nakon Roka Prkačina idemo čuti i Mateja Bošnjaka. Pa svi igrači su super, svi su super igrači i super se zezamo i tako je to. I to, to. Dobro, vi dolazite iz CDVite, iz hrvatskog prvaka. Uvjeti u CDVite su zaista prilično raskošni i dobri. CDVita čeka izbaciti jednog pravoga košarkaša na kojega bi se mogla nasloniti u budućnosti i reprezentacija. Ne kažem da ćete to biti nužno vi, ali recite kako se igra u CDVite i što vas je uopće privuklo košarci? Košarka me privukla zbog što mi je, što mi se tata mi se bavio košarkom i zapravo od malih nogu sam s košarkom, ajmo reći, povezan. Počeo sam trenirati, svidjelo mi se i bio sam dobar i to me isto privuklo. Trpili škola? Škola,
Pa trenutno ne, ali pretpostavljam da će za ono iduće godine, iduće dvije godine već malo početi. Što inače volite gledati u hrvatskoj košarci, koji vam se igrač možda sviđa? U hrvatskoj košarci? Pa meni najdraži igrač Bojan Bogdanović, zbog toga što uvijek za reprezentaciju daje 100% i uvijek je dobar. Dario Šarić je isto, mi isto jako dobar. Koja je vaša pozicija? Centar. I za kraj, želite postati profesionalni igrač, to je ideja. Kako se boriti sa svim ostalim stvarima koje opterećuju mladog čovjeka, a to su razne kompjuterske igrice i ostale stvari? Pa ja mislim da najbitnije da imamo dobar ljude oko nas koji će nas držati ono, pod kontrolom. Da se bude realno, da se bude pod kontrolom. Zbog toga su moji roditelji meni jako bitni i oni mi puno pomažu oko toga. I puno rada. U Vodicama smo, poštovani gledatelji, razgovarali sa Dinom Rađom, članom stručnog savjeta Hrvatskog košarkaškog saveza. Njegove su percepcije i analize vrlo interesantne, ne samo o mladićima koji dolaze, već i o trenutnom stanju u hrvatskoj košarci. Dino Rađa u sljedećim trenucima u programu Arena Sport Televizije. Bila je velika čast biti pozvan u reprezentaciji uvijek i ja se nadam da se isto tako osjećaju svi ovi klinici danas koji su tu. I naravno uvijek je to kao nekakva nagrada za rad kad neko pozove reprezentaciju, pogotovo kad uspiješ se probiti u 12 koji odu na nekako prvenstvo. To je u prvom redu veliko priznanje za ono što si kroz cijelu godinu uložio u sebe. Ovdje je 50 najboljih klinaca u Hrvatskoj, 2002. i 2003. godište. Malo drukčije u odnosu na vašu generaciju koja je ipak imala samo košarku i 2-3 brige sa strane. Ovi momci imaju 100 stvari. Kako se nositi s time? Pa dobro, je velika je, naravno razlika je generalno u životu. Nekad i danas, nekad si ima prvi program televizije i to je bilo to. Crtanje u 7 kvadrat, ja i spavat. Danas je to malo drukčije sa svim mobitelima, gadžetima. I to, međutim, tu je na trenerima i na svima nama koji pokušavamo ih tu odgojiti, da ih odgojimo u pravom smjeru, da znaju šta su u životu prioriteti i kako se dolazi do određenih stvari. Nekako mi se čini da je košarkaška struka prepoznala da u zadnje vrijeme nismo konkurentni u nekom fizičkom smislu, u nekom motoričkom smislu, odnosno da se možda ne prilagođavamo dovoljno brzo modernizaciji košarke. Kako se s time nositi? Pa dobro, nije to baš, mislim da nije problem u fizikalijama, mislim da je više kod nas bio problem što je trenerska struka i rad bio zapušten i što se nije radilo po nekim principima kvalitete nego dizanja ruku. I to polako treba vratiti nazad, to je jedan proces koji je dugotrajan. Mislim da najviše treba uložiti baš u ove klince, tako da se jednostavno oni zaljube u reprezentativna okupljanja i da im to bude i čast i gušt doći i da su međusobno u komunikaciji čitavu sezonu, bez obzira di ko od njih igra. I na kraju kad dođe to lito i okupljanje, da im to bude jedno zadovoljstvo i da se to prenese na kasnije selekcije i seniorsku selekciju, tako da nam se ne događaju stvari koje su nam se događale u zadnje vrijeme. Budući da je klubski to više nemoguće da se ponove uspjesi Jugoplastike i Cibone, jedina prava odskočna daska koja može u neki epicentar baciti te momke je reprezentacija. I uspjeh reprezentacije. Nije samo reprezentacija, imamo mi klubova koji imaju određen nivo. Ja mislim da mi ovisimo svi samo o jednom dobrom rezultatu. Može to biti reprezentativni, može biti recimo jedan dobar rezultat Cedevite. Pa da se, ne znam, klinci ponovo zapale za košarku. Tako da nije to ništa isključeno. Može dobar rezultat napraviti Zadar, Cibona. Bilo ko da napravi nešto, uvijek je to nekakav okidač daljeg interesa. Da, ali generalno čini mi se da smo izgubili borbu s pritiskom u važnim utakmicama, ono što je recimo zaista imala vaša generacija. Pa, to je sve zajedno.
je to jedan rad. Moramo se definitivno update-ati na moderniji način rada i na neke stvari. Košarka se promijenila u odnosu na košarku koju smo mi igrali. Svemu tome se treba prilagoditi. I sa trenerskom mi moramo ići učiti okolo. Jednostavno, ne smijemo biti samodopadni i da mislimo da smo najpametniji, jer to očito nismo. Nego treba ići okolo učiti od onih koji su u ovom trenutku bolji od nas. Jesu li to, ne znam, Španjolci ili Njemci ili Slovenci ili Srbi, svejedno, ali definitivno moramo ići okolo i učiti. Dobro, za sami kraj, Dino, bilo je bure prije mjesec dana oko reprezentacije, malo se sada sve to stišalo, logično je to. Direktno pitanje, što mislite, hoćemo li se plasirati na svjetsko prvenstvo? Pa gledajte, mi ćemo se boriti do zadnje kapi krvi, to uopće nije upitno, ja ne znam odakle uopće informacije koje su izašle vani da to mi nećemo. Imamo sada jedan raspored, imamo dvije utakmice doma sa dva najlakša protivnika od ovih koji su s nama u grupi. I ako nismo u stanju dobiti doma Rumunje i Nizozemce, onda stvarno nemamo šta ni tražiti dalje. Prema tome moramo sve snage upregniti da se te dvije utakmice dobiju i nakon toga imamo četiri utakmice sa NBA igračima, međutim i dalje postoje razno razne priče, ko zna šta se tu još u ovom odnosu FIBA ULEB koji je nedefiniran može dogoditi, tako da ja bi se sad skoncentrirao na ove dvije utakmice koje dolaze u drugi mjesec i da to odradimo na pravi način, pa ćemo onda dalje razmišljati. U našem programu posebno mi je zadovoljstvo najaviti Velimira Perasovića, koji je poput ovoga vremena u Vodicama imao jedan buran period u svojoj karijeri. FS Pilsen, prije toga sjećamo se dakako i epizode vezane uz hrvatsku košarkašku reprezentaciju. Observacije Velimira Perasovića vjerujem da će i vama biti interesantne u nastavku našeg programa. Konkurencija nije postojala, Dražen Petrović je bio neuporedivo bolji igrač od mene, ali ja sam imao veliku želju da mu se približim što više. I imao sam tu sreću da sam s njim proveo u ondašnjoj vojsci u Puli 6 mjeseci, gdje smo svakodnevno igrali baskete i trenirali zajedno. Tako da praktički 6 mjeseci igranja jedan na jedan sa najboljim košarkašem tog vremena je bilo nešto neprocjenjivo. Moj cilj je bio da ga dobijem u toku dana bar jednu utakmicu od ne znam koliko smo igrali tada, 5, 6, 7. Ponekad bi uspio, ponekad ne bi, ali sigurno sam napredao izuzetno puno. On niti jednu utakmicu, niti jedan taj basket koji bi mi igrali, nije igrao da nije igrao 100%. To je ono što je odmah upadalo u oči. On je igrao svaku utakmicu maksimalno, svaku utakmicu sa ciljem da te pobjedi i da ti dokaže da je bolji. Tako da, kad bi se dogodilo da ja pobjedim, što je bilo vrlo rijetko, nakon toga bi naišla bujica njegove, ne znam kako bi to nazvao, ali želje i da te ponovo da vrati taj primat. A čini mi se da ta čarobna i neodoljiva košarkaška energija nedostaje današnjim klincima. Oni se bore i sa nekim drugim stvarima i sa vjetrovima koji se nalaze sa svih strana. Ali ta konkurencija nedostaje definitivno i u klubovima. Postoji možda jedna figura, oko nje nema igrača koji bi ju poticale. Ili možda drugčije razmišljate? Mislim na hrvatske klubove prije. Pa ja imao sam sina starija koji igra košarku, imao sam sina mlađega koji igra košarku i vidim kako to, u kojem pravcu i kako to ide. To je potpuno drugo vrijeme i potpuno drugi su kriteriji djece prema sportu. Prema tome ne možemo baš to upoređivati sa onim vremenom kada mi nismo osim košarke imali ništa. Čak u to vrijeme u kojem sam ja sad malo prije pričao nije bilo ni video rekordera da možeš gledati nekakav film, da možeš gledati nekakvu utakmicu prije, nego smo pokušavali preko priča starijih, preko priča trenera tog vremena da se motiviramo. Sad je to potpuno drugačije. Ja mog mlađeg sina gledam svako jutro kako se budi sa gledanjem inserata iz NBA koje su se igrale te noći. Njemu je sve na dohvat ruke, njemu su na dohvat ruke igrice, njemu je na dohvat ruke svaka informacija. To je potpuno drugi svijet. Znači taj način konkurencije, taj način
rada koji je bio prisutan u to vrijeme ne možemo preslikati na ovo vrijeme. Jer mi bi se nalazili vani, igrali bi baskete vani, van košarke, takmičili bi se međusobno na vanjskim terenima, to sad ne postoji i to je vrlo teško ponoviti. Ali mora se pronaći modus da mladi košarkaši nađu svoje motive. Da li je to putem ovih emisija, da li je to putem nekih edukativnih kampova, nekakvih videa iz prošlosti, postoji načina i treba ih pronaći. Vaš sin i gomila ovdje djece praktički 2002. i 2003. godište. Koji je glavni problem i tih dječaka i naše košarke? Je li on u motoričnosti, u eksplozivnosti, u utrci? Čini mi se da tu najviše zaostajemo i kako to dizati u ovim godinama kada se to još možda može? Pa prvo da kažem, ja nisam puno familijariziran sa omladinskom košarkom, s obzirom da već godinama radim u seniorskoj košarci i te probleme ne mogu baš detektirati brzo kao što bih mogu govoriti o seniorskoj košarci, ali činjenica je da metodologija rada, da nedostatak sredstava, nedostatak trenera u svim klubovima je evidentan i da jednostavno se ne može prići na individualan način svakom djetetu kao što bi trebalo. Prema tome, u prvom redu dolazi taj opet financijski dio gdje ti moraš platiti trenera da bi mogao raditi malo više, da bi mogao van onog normalnog programa koji klubovi imaju mogao posvetiti za nekom djetetu, to je primarno. Ja mislim da je to osnovno i ključno, da neki klubovi koji imaju uspjeha u radu sa mlađim kategorijama upravo su tu napravili pomak. Puno više se ljudi bavi tim pogonom, ne samo jedan trener, ne znam, za juniore i sad on ima trening od sat i po dva sata vremena i to je sve. To je premalo, treba imati prije treninga kondicionalnog trenera da se posveti djeci individualno, ponekad individualne treninge košarkaške, a za to treba više trenera, više kondicionih trenera i više sredstava. I to je sve, poštovani gledatelji, u našoj 6. emisiji Hrvatska košarka. Sljedeća je sljedeće godine, dakako sve najbolje u 2018. godini. I sljedeće godine sve do lipnja družit ćemo se s vama uz sve košarkaške teme, uz aktualnosti, uz vjerom i uspjehe Hrvatske košarkaške reprezentacije. Do sljedećega petka, lijepi pozdrav, ostanite dalje uz program Arena Sport televizije.